Ja zapravo imam 17 godina. Ja se osjećam mlado. Ja se trudim zadržati mladenački duh. Iako imam 64 godine, ja se još uvijek osjećam mlada, ne znam kako da vam kažem. Kada je star i čeka da umre, to je jako tužna priča. Samo što se sad lakše izvučem. Koji put kad gledam u ogledalo, pitam se ko je to. Ne dam se ja. Nisam ti ja više mlad. Ja se ljuštim. To znači da se ukopao, Da nije važno, oni su starci pa i onak će sad brzo umrijeti. Moj starac, njemu isto, on već grobnicu ima. Još najbolje ako imaš da te spale pa da ne zauzmaš mjesto. veliki dječak i u 100. godini. To što ja drugačije izgledam sad, to na mene ne utječe. Ja sam mlada u srcu i ja ću mlada biti dok me ne odnese. Aha, za sretan život. Pa ja nemam recept za sretan život. Ne piše im se dobro. Ljuštim se, slušaj me, ljuštim se. Svi se jednog dana i vi budete oljuštili. Da, osjećam se unutra mlađe nego što jesam stvarno. Eto. Sporo pamtim, brzo zaboravljam. Kao potrošna roba. Treba nam pomoć. I neproduktivno stare. Stres. Stresno. Stalno sam u stresu. Stres. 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 Stres! Produktivno starenje. Pa iskreno ne osjećam se osobito moćno. Ja sam analogna žena u digitalnom dobu. Gdje ćemo se riješiti svih onih koji ne zadovoljavaju neka mjerila korisnosti u društvu. Osjećam se sposobno i moćno. Pa osjećam se onako polusposobno. Pa ne osjećam se baš moćno. Moćno, nemoćno, totalno u k***u se osjećam. Pa recimo pokušavam se moćno osjećati, pošto su pritisci sa svih strana. U ovo doba osjećam se sposobno, moćno. Sposobna sam si kupiti grobno mjesto. A ja sad ste me preplašili sa tom idejom. Površnost, viđam licemjerje. Ipak ne može čovjek živjeti sam. Pa ljudi se odnose jedni prema drugima kao da smo na švedskom stolu. Civilizacijski funkcioniramo kao grupa, znači uvijek trebamo jedni drugi. Da, nijedan čovjek nije otok. Čovjek nije vuk, samotnjak. Nijedan čovjek nije otok osim u svojoj grobnici. Osim ako je lego s babom u istu. Mogu samo reći jednu ženu nije otok. Kćer i mačak su odselili. Volim biti sama. Radiš točno ono što želiš. U svom stanu sa svojom dragom mačkom Micikom. Kada neko ima visok tlak, znači to je znanstveno dokazano, kad neko ima jako visoki tlak, kad mu mačka dođe u krilo i kad prede, počne polako tlak padati, znači bez medikamenata. I starije nisu za bacanje, neću to reći. Ljubav, seks i moć u starijoj dobi, pogotovo seks u zrelijim godinama, da je još uvijek tabu u društvima. Taj romantika i intima, seks i to sve. Ali da je dobro došlo, u svakom slučaju je. Kad nema više mačke. Nekad su se pisala pisma pa se dugo čekalo odgovore. I za čas smo mi u tim godinama koji jesmo. Bla, bla, bla. Bla. Ništa ti ne znaš. A ne znam, nije mi niš smiješno zapravo. Nije mi stvarno smiješno. No da, sve ovo kad pogledate. Kako se zoveš, ništa čekaš, ništa ti ne znaš. Šta ako za par godina dođe neki virus koji samo uhvati mlađe? Što će onda biti? Možete ponoviti pitanje, molim vas samo. Kako da sad odgovorim na to pitanje?
Šta ste ono rekli uopće, oprostite, zaboravila sam. Jeste vi konačno gotovi? Ali snađemo se. Onda naučiš Zoom, onda naučiš Zoom, onda naučiš Zoom, naučiš Zoom, naučiš Zoom. Moje ime je Jasminka Janeš. Ja se zovem Tonka. Mirjana Miljković. Ružica Majić. Đurđa Štefanec. Branka Dragičević. Ja se zovem Melita Brkljačić. Pero Kavgić. Ljiljana Marković. Debora Mrakovčić. Mirjana Prajs.